Trnoružica. Nekoć davno, prije mnogo godina, živjeli su kralj i kraljica koji su se silno voljeli. Za sreću im je nedostajalo samo dijete. I napokon, kad su već oboje izgubili svaku nadu, rodila im se krasna kći. Kralj Stjepan bio je toliko ponosan na svoju malu Auroru da je na njeno krštenje pozvao cijeli kraj. Čestitam, odgovorio je na poziv susjed, kralj Hubert. Ti imaš kćer, a ja sina Filipa. Možda će jednom biti par. Gospodo, nasmijala se kraljica, pa oni su još djeca. U tom trenu u dvoranu su uletile 3 svjetleće kuglice. Za tren su se digle iznad glava začuđenih gostiju i napokon pale na zemlju tik do kolijevke. Bile su to 3 dobre vile, zaogrnute mjesečevim sjajem. Pokažite nam djetešce, povikale su jedna za drugom. Gdje je naša mrvica? Imamo darove za nju. Dozvolite mi da budem prva, zamolila je vila Flora i nagnula se nad nasmiješenom djevojčicom. U zraku je kružilo cvijeće, mirisalo je po livadi. Vila zatvori oči i zapjeva. Darujem ti ljupkost vrbe, ljepotu šumskog cvijeća, guste zlatne kose, vrijednije od dukata. A kad ostariš, da ne izgubiš ljepotu, jer ljepota ne prolazi kad je dio prirode. A sad je na meni red, zacvrkutala je vila Fauna. Podigla je štapić i zapjevala. Ja ti dajem glas koji će biti nadahnuće za pjesnike. Glasan, jasan i lijep, kao čarobna frula, kao ptičji pjev nakon kiše, kao grane šumskih zvončića, najvećim blagom svijeta darujem te zlato. Ali prije nego je 3. vila Vedrana uspjela pokloniti svoj dar, vrata se otvoriše strašnim treskom. Zagrmilo je. S munjama se pojavila vještica Grozdana. Mene niste pozvali, viknula je ljutito. Pa zato poslušajte, budale, jezivo reče. Njen će život biti lijep kao u najljepšoj bajci, ali vaša će kći umrijeti prije nego navrši 16. Dan vjenčanja neće dočekati niti se zaručiti, jer će skončati ubodom prsta na vreteno. Ne bojte se, čuo se još samo jasan glas vile Vedrane. Nemam toliku moć da bih se borila s Grozdanom, ali mogu spasiti princezin život. Vedrana je mahnula štapićem i pred očima uzvanika pojavio se lik svjetlokose djevojke koja spava. Moj dar će te spasiti i zlu sudbinu promijeniti. Nećeš umrijeti, dijete moje, nećeš zaspati u crnoj zemlji. Usnut ćeš u dvorcu čaroban san, dok te poljupcem ne probudi tvoj voljeni. Iako je to malo umirilo kralja i kraljicu, nesretni roditelji i dalje su strepili nad životom svoje jedinice. Već sutradan, po zapovjedi kralja Stjepana, sva su vretena na dvorskom posjedu spaljena i izbačena iz cijelog kraljevstva. Nitko od podanika nije se tome protivio. Svi su znali za Grozdaninu kletvu. To neće biti dovoljno, rekla je vila Flora. Princezu treba sakriti.
odvešćemo iz dvorca i sačuvati daleko od ljudi. Kada Aurora navrši 16 godina, kletva će prestati djelovati i princeza će se vratiti kući. Kraljica je bila sva u suzama, kralj je stisnuo zube, ali bez dvumljenja povjerili su svoju malu kćer vilama. Znali su da je samo tako mogu spasiti. Naravno, vile su odvele princezu i otišle, a jadni roditelji pomirili su se sa sudbinom. Prolazila je godina za godinom, a zla je vještica uzalud tražila djevojčicu. Jednog dana Grozdana je shvatila da joj nije ostalo puno vremena. Od trenutka kada je bacila kletvu, prošlo je skoro 16 godina. Čarobnica je pozvala svoja strašila. Vi glupa čudovišta, siktala je. Već 16 godina ne možete naći to derište. Pretvorit ću vas u žohare. Vještica je od očaja zaškripala zubima i pogladila omiljenog Gavrana. Prijatelju, žalosno mu se obratila. Ti si mi posljednja nada. Pronađi mi tu djevojku. Ima kosu plavu kao sunce, ljupkost vrbe i tako dalje. Sjećaš li se? Sjećam se, zagraktao je Gavran. Dakle, poleti i nemoj me razočarati, viknula je vještica. Ptica je proletjela nad dvoranom i izletjela kroz prozor. U to vrijeme u maloj kolibi, u samom srcu šume, princeza Aurora izrasla je u pravu ljepoticu. 3 vile voljele su je kao vlastitu kćer. Nisu rekle djevojci tko je, jer nisu željele da nekome nehotice otkrije svoju tajnu. Zvale su je Trnoružicom, naučile lijepom ponašanju, ali pred njom nisu koristile svoje moći. Da ne podlegnu iskušenju, sakrile su svoje štapiće na tavanu. Živjele su jednostavnim seoskim životom i izgledale kao 3 tetke koje odgajaju lijepu nečakinju. Dan 16. rođendana približavao se velikom brzinom. Vile su kovale planove, šaputale nešto potajice i šutjele kada bi Trnoružica ušla u kolibu. Napokon, s namjerom da se pripreme za njen svečani dan, poslale su djevojku u šumu po jagode. Trnoružica se uopće nije naljutila. Šetala je po gaju i pjevala vesele pjesmice. Srebrnasti glas odvjekivao je šumom. Negdje u smaragnoj šumi, gdje je breza zelena sjena, princ name čeka i čezne dan i noć. Pita volim li ga, a ja kažem da. I nikad se više u životu nećemo rastati mi. Prstom sudbine u blizini je projahao princ Filip, onaj isti koji je na dan krštenja zagledao u njenu kolijevku. Ova djevojka ima anđelski glas. Šapnuo je i počeo se prikradati mjestu odakle je dolazio pjev. Trnoružica je zaboravila na cijeli svijet. Pjevala je i skakutala po travi, plesala i smijala se. I pritom je izgledala toliko lijepo da princ nije mogao skinuti pogled s nje. Kretala se kao grane vrbe na vjetru, njena kosa sjajila je kao zlato. Bila je nježna kao šumsko cvijeće, a njen glas, Filip ni sam nije znao s čime bi ga usporedio. Vile su obilato nagradile svoje kumče. Princ je tiho izašao iza stabla i primio Trnoružicu za ruku. Tko si ti? Pitala je prestrašena djevojka. Kako si se tu našao?
Stranac je imao dobrodušan izraz lica i lijep osmijeh. Trnoružica i Filip pogledali su se u oči i zaljubili se na prvi pogled. Sjedili su na livadi do sumraka. Filip nije rekao Trnoružici da je princ, jer je nije htio obeshrabriti. Trnoružica mu nije rekla da je princeza, jer ni sama to nije znala. Plesali su i šalili se kao običan momak s običnom djevojkom. A kad je došla večer, bilo im je teško rastati se. Mogu li te sutra posjetiti? Pitao je Filip. Možeš, odgovorila je Trnoružica i pobjegla kući. Za to vrijeme u kolibi vila događale su se čudne stvari. Flora je počela šiti haljinu, ali joj baš nije polazilo za rukom. Faunina torta također nije uspjela. Bila je jako nakrivljena, a kad ju je ispravila metlom, svjećice su zajedno s glazurom skliznule na stol. Drage moje, oglasila se nestrpljiva Vedrana. Znam da smo obećale da nećemo koristiti štapiće, da ne ugrozimo našu curicu. Ali ovaj put možemo napraviti izuzetak. Vila je potrčala na tavan i za tren se vratila s 3 čarobna štapića. Zatvorite vrata i prozore, naredila je. Spremne? No, na posao. Sada je sve krenulo. Čarobna torta bila je gotova dok si trepnuo, a koliba je sjala od čistoće. Samo je haljina izgledala pomalo čudnovato. To je zato što su Flora i Fauna, željne čarobiranja, istovremeno izrekle 2 čarobne riječi. Srećom, zahvaljujući štapiću, sve se da popraviti. Na nesreću, upravo je u tom trenu nad kolibom letio grozdanin gavran. Ugledao je snopove šarenih iskrica kako frcaju iz dimnjaka i pogledao unutra. Ha! Zakreštao je sumorno. Ovdje su naše 3 izgubljene vile. Dakle, i kraljevska kći mora biti blizu. Moja gospodarica bit će oduševljena. Tičurina je poletjela u visine i nestala kao strijela. Ubrzo je kući došla Trnoružica. Ugledavši haljinu i tortu, malo se začudila, ali nije ni pitala kako se to sve tu našlo. Razmišljala je o nečem drugom. Srela sam danas u šumi nekoga. Jako dragog, rekla je stidljivo se smiješeći. Zove se Filip i... Draga, prekinula ju je Vedrana. Moramo ti nešto reći. Bile su posjele djevojku u naslonjač i započele pripovijedati. A kad su završile, Trnoružica je već znala da uopće nije Trnoružica, nego princeza Aurora i ima roditelje koji čekaju na nju i čeznu za njom. Fauna, Flora i Vedrana obukle su je u novu haljinu, pojele po 2 komada torte i krenule na dug put prema dvorcu. Na putu kroz mračnu šumu Trnoružica nije mislila ni na roditelje, ni na Grozdanu. Maštala je o dragim Filipovim očima i njegovu osmijehu. Ubrzo su došle u dvorac. Vile su potrčale kralju i kraljici, ostavljajući djevojku samu. Tada se u tami pred Trnoružicom pojavila mala baklja. Djevojka je kao začarana išla za njom, sve do sobice u kojoj je stajalo staro, prašinom pokriveno vreteno. Dotakni vreteno, čula je oko sebe glas koji ju je savladavao. Princeza, kao začarana u snu, podigla je ruku i dotakla oštar vrh. Dok su 3 vile dotrčale do vrha, Trnoružica je ležala nepokretno na podu. Iznad nje sa sotonskim osmijehom stajala je vještica Grozdana. Dobrodošle,
prosiktala je. Malo ste zakasnile. Ti podla zmijo. Flora se tresla od gnjeva i bacila se na vješticu. Čarobnica je zakikotala zlobno i nestala u oblacima dima. I što sad? Pitala je Vedrana. Kraljici će puknuti srce. Neće, rekla je odlučno Fauna. Zasučimo rukave. Imamo posla. Moramo uspavati cijeli dvorac. Vile su poletjele i zamahnule iznad zidova dvorca, bacajući na sve snažnu čaroliju. Ne kroz prste sipi vrijeme, neka san zaogrne vas. Spavaju kazaljke na satu. Spava kraljica, miševi, straža. Padaju u san u toplu mraku. Svi gosti, rame uz rame. Dvoranama vladaju sni. Spavaj i ti. Spavaj i ti. Znaš, stari prijatelju, mrmljao je sneno kralj Hubert, sjedeći upravo u gostima kod susjeda. Moj Filip želi oženiti seljanku. Tiho, opomenu ga Flora. Spavaj. Zavladala je tišina. Vile su odletjele kroz prozor. Mudra Flora je već znala da je Aurorin voljeni upravo princ Filip i požurila je do kolibe upozoriti ga. Ali prije nego su stigle na mjesto događaja, mladić je već stajao pred vratima šumske kućice gdje ga je čekala vještica. Princ se probudio u okovima Grozdaninog dvorca. Čarobnica ga je gledala s okrutnim osmijehom. Želiš znati kako si tu dospio? Pitala ga je. Tvoja Dragana je princeza Aurora. 3 glupe vile skrivali su je od mene. Kao što vidiš, uzalud. Djevojka je usnula zauvijek. Tvoj poljubac mogao bi je probuditi. Ali vi se nikada nećete sresti. Šteta. Ključevi su zazveckali i Filip je ostao u mraku. To je on, to je on, čuli su se odjednom glasovi. Dajte malo posvjetlite. Topla zraka svjetlosti probila se kroz mrak i pojavile su se 3 dobre vile. Mladić se odjednom našao slobodan, a u rukama je držao štit i mač. Ovo je mač hrabrosti i štit istine, šapnula je Flora. Ako voliš Auroru, bori se za nju. Filipove oči su bljesnule. Mladić je zamahnuo mačem i potrčao do izlaza. Ali nije došao daleko. Iznad njegove glave stajao je Grozdanin Gavran. Kra, kra, zakreštao je podmuklo. Zatvorenik bježi. Zidine dvorca su se zatresle. Požuri, viknula je Vedrana. Van je na Filipa čekao njegov vjerni konj. Sa zidina je kao tuča padala sva sila strijela, ali nijedna nije ranila mladića. Flora ih je sve pretvorila u cvijeće. Prinčev konj jurio je kao vjetar. Putem su ga dočekivali zidovi tame, utvare i stravični ponori. Ali najstrašnije iskušenje tek je bilo pred njim. Pred zidinama dvorca čekala ga je Grozdana u liku crnoga zmaja. Bila je to ljuta borba. Filip je polako gubio snagu. Njegov štit otišao je u prah. U posljednjem trenutku princ je pomislio na Auroru i zabio mač u srce zmajice Grozdane. Okrutna vještica očajno je zamahnula krilima i pala u provaliju. Princ je trčao kroz pusta polja, hodnike i stepenice. Vile su ga vodile do dvorane gdje je u dubokom snu ležala Trnoružica.
Trnoružice, prošaptao je Filip. Poljubi je, šapnula je Flora. Ne smetaj im, naljutile su se na nju Fauna i Vedrana. Sami će se snaći. Princ je poljubio Trnoružicu i u tom istom trenu djevojka se osmijehnula i otvorila oči. Znala sam da ćeš me naći, rekla je, ali ne znam hoćeš li me i dalje voljeti. Ja sam princeza. Ne brini se, nasmijao se Filip. Naviknut ću se nekako na to. Mladi su se primili za ruke i potrčali stubama do kraljevske dvorane, gdje su se kralj i gosti budili iz sna. Tata, ovo je moja Trnoružica, odnosno Aurora, predstavio je Filip svoju voljenu. Oče, to sam ja, a ovo je moj Filip, rekla je Trnoružica. Djeco moja, pozvao ih je kralj. Bili su ganuti do suza. Znaš što, stari prijatelju, rekao je kralj Hubert. Znam da sam se malo prije probudio, ali čini mi se kao da i dalje sanjam. Onda se nećemo buditi, složio se kralj Stjepan, i neka taj trenutak traje vječno.